I pozdrav, ja sam Haris Tahirović sa kanala Častovi i časovi harmonike i klavijature. Danas kao prvi video ću vam snimiti jednu pjesmu da vidite kako to zvuči sa harmonikom Stradella Musette. Pa počnemo. Pjesma je Slebehara i sve cvijeta. Idemo sa akordom. Bilo da je pjesmi. Vidimo se u sljedećem videu u kojem ću objasniti kako ćemo učiti sve, kako ćemo pokazivati način koji je pjesma i koliko ćemo svirati učiti. Lijep pozdrav svima. Pjesma.